Dobrodošli na Lucky Star Astrologija Channel. U ovom videu ćemo nešto reći o Saturnovom povratku, pa ako ste upravo u tom procesu obratite pažnju. Znači, Saturnov povratak je period kada se Saturn na nebu, ovaj tranzitni, vraća na svoju natalnu poziciju. I sad, pošto Saturn ide, kao i svi ostali planeti, u pravom smjeru, pa krene retrogradno, vrati se natrag, ponovi aspekt i onda ponovo krene ravno i treći put napravi aspekt. Tako će i Saturnov povratak imati ta tri glavna aspekta, tri glavne konjunkcije. I u to vrijeme su mogući neki izraženiji događaji što se tiče simbolike Saturna, no više manje je cijeli period obilježen tom energijom. I Saturnov povratak nije znači jedan konkretan događaj, nego cijeli period, cijelo jedno razdoblje između negdje 28. do 30. godine. Zbog toga što Saturnov povratak počnemo osjećati čim Saturn uđe u znak u kojem se nalazi u natalu. Znači, ako vam je Saturn negdje u Jarcu, Saturnov povratak vam je u principu počeo negdje na kraju 2017. početkom 2018. kad je Saturn ušao u znak Jarca. Iako ćete, kažem, vjerojatno imati one glavne manifestacije baš kada će on raditi egzaktne konjunkcije. Saturnov povratak je u biti astrološka punoljetnost. On označava period kada više manje sazrijevamo kao ličnost. Pokazuje nam gdje smo na planu tog sazrijevanja, gdje smo na planu Saturnovih lekcija koje se uvijek tiču nekakve odgovornosti, ozbiljnosti, truda. Tako da njegov povratak nam obično donese ili nagradu za trud, znači tamo gdje smo se trudili dobivamo nekakvo priznanje, poštovanje, napredak. Isto tako područja koja su nam problematična, gdje nismo baš previše uložili energije, nam postaju još stresnija. Saturn nam daje osjećaj da starimo, da nismo više djeca, da moramo preuzeti odgovornost za svoj život. Tako da tada ljudi dobiju osjećaj kao da nemaju više vremena, da sad otkucava tik-tak, da se moraju što brže srediti, preuzeti odgovornost. I obično je praćen nekim životnim događajima tipa novi posao, promaknuće na poslu, ulazak u brak ili prekid neke veze, dobivanje djeteta. Znači, neki stari odnosi mogu završiti, novi odnosi mogu početi i to je nekako i vrijeme čišćenja stvari koje nam više nisu potrebne, pogotovo u vezi prijateljstava ili nekih navika, aktivnosti. Tada nekako mičemo sve što nam je suvišno. Saturn nas zna pritiskati da se suočimo s nekim svojim manama, da daje nam osjećaj ako ih tada ne riješimo da ćemo ih imati više manje cijeli život i to je stvarno tako. Oni koji se ne potrude u vrijeme Saturnovog povratka obično kasnije imaju još više problema jer se te neke negativne osobine i aktivnosti kao da se kristaliziraju, postaju čvršće i kasnije ih je teže razbiti. S druge strane i nekakve pozitivne osobine i navike koje tada steknemo nam ostaju za cijeli život i bit će dio naše osobnosti. Znači sad pričam o onom prvom Saturnovom povratku koje imaju mlade osobe, postoji onaj drugi, nekih 30 godina kasnije, koji je više povezan s nekakvim završetkom procesa. Ljudi tada često odlaze u penziju, tako da se gubi taj jedan kontakt sa dotadašnjim načinom života i on nosi neke svoje druge izazove, no sada u biti se više fokusiram na ovaj prvi Saturnov povratak kojeg iskušavaju mladi ljudi. Saturn od nas uvijek traži isto, traži od nas ozbiljnost, odgovornost, strpljenje, predanost i to su neke te općenite karakteristike i onda ako želimo vidjeti detaljnije, pogledamo kako Saturn stoji u natalu, u kojem je znaku, u kojem je kući, u kakvim je aspektima, jer sve te pozicije pokazuju gdje bi se taj naš Saturnov povratak najviše osjetio, što trebamo rješavati, s čim ćemo se suočavati i slično. Saturnov povratak zna biti dosta stresno razdoblje,
tako da je internet pun šala o tome kako je to grozan period, ali više manje svi smo ga preživjeli. I naravno, ako mi je potrebno tumačenje kako preživjeti Saturnov povratak, možete se javiti na lucky.star.astrologija@gmail.com ili na broj telefona 091 541 8116. Pozdrav do idućeg videa!